najviše pozdravljam, hvala vam što ste se odazvali, pozivam na davanje izjave nakon sjednice predsjedništva. Imali smo redovitu sjednicu predsjedništva koju uvijek imamo kao najavu za predstojeću plenarnu sjednicu koja će započeti 7. travnja. Dakle, sada ćemo napraviti jednu stanku nakon što smo radili od 19. ako se ne varam siječnja. Kroz veliki tjedan to tradicionalno Sabor ne zasjeda plenarno. Nakon toga, dakle, nastavljamo 7. travnja i radit ćemo sve do 15.7. uz jednu stanku koja će biti u onome tjednu pred lokalne izbore. Dakle, 7. petog petak prekidamo, onda taj tjedan ne radimo do 16. i onaj tjedan nakon toga nastavljamo 19.5. Trenutno imamo na dnevnom redu 73 točke. Upoznao sam kolegice i kolege koliko je tu točaka, odnosno zakon na prvo čitanje, drugo čitanje, koliko ih je u hitnoj proceduri i sve je uzeto na znanje od strane svih članova predsjedništva i svih klubova zastupnika. Ono što je bilo novo, kolega Grbin postavio je upit za moguće sudjelovanje video vezom zastupnika ili zastupnica koji su bolesni, a ni nemaju COVID. Imamo nekih situacija gdje zbog određenih rizika je bolje da zastupnici ne dolaze u Sabor. Tako da smo se dogovorili da i u tim situacijama iziđemo u susret zastupnicima koji zbog bolesti ne mogu nazočiti i glasovanju i raspravi, ali ćemo definirati pravila kako ne bi bilo zlouporaba pa da netko namjerno ne dolazi u Sabor ili je komotnije biti doma. Siguran sam da takve situacije ne bi bilo puno, ali moramo propisati jasna pravila. Isto tako, dogovorili smo se da kada klubovi zastupnika predlože određene zaključke, da to bude najkasnije do sat vremena prije glasovanja. Jer se zadnji put dogodilo da neki zaključci dođu u zadnji tren, pa onda zastupnici nisu bili upoznati s njima. Sada ćemo to razjasniti na način da sat vremena prije glasovanja zadnji akt, zadnji zaključak dođe i onda će biti uvršten na glasovanje. Ako dođe poslije 11 sati, pa mi odnosno sat vremena prije nego što krenemo sa glasovanjem, onda ga neće biti na glasovanje. U drugom dijelu, kada je zasjedalo uže predsjedništvo, odlučili smo nekim pokroviteljstvima, ali to su bile rutinske stvari. Pretpostavljam sad ipak da vas najviše zanima situacija vezana za izbor predsjednika, odnosno predsjednice Vrhovnog suda, pa ću evo nekoliko rečenica nakon toga. Pokazalo se da sam kroz ovih nekoliko zadnjih tjedana postupio ispravno u skladu sa Ustavom, zakonom i poslovnikom Hrvatskog sabora. I danas je upravo 15. dan kako je predsjednik Republike dostavio onaj akt i nakon što sam ja odgovorio da on nije u skladu sa poslovnikom Hrvatskog sabora. Tako da, budući da je isteklo 15 dana, a nisam dobio potrebnu dokumentaciju kako bi točka bila spremna za unošenje u dnevni red, smatra se, sukladno poslovniku, da taj akt nije ni stigao u Hrvatski sabor. Međutim, to više nije ni bitno, s obzirom da je predsjednik Republike jučer, koliko sam informiran, uputio informaciju i zatražio od DSV-a da raspiše novi javni poziv za izbor predsjednika, odnosno predsjednice Vrhovnog suda. Na taj način, ponavljam još jednom, pokazalo se je da sam kao predsjednik Hrvatskog sabora postupio ispravno i predsjednik je tim činom u stvari priznao svoju pogrešku. Dakle, smatram da smo potrošili nekoliko tjedana bez ikakvog razloga i bez ikakve potrebe u tim trenucima iz meni nepoznatih razloga. Predsjednik je pokušao na nezakonit način, na čak i nasilan u pravnom smislu riječi, način nametnuti svoga kandidata, odnosno kandidatkinju i prisiliti Sabor da o tome raspravlja i glasuje. Hrvatski sabor to nije učinio, dakle, nakon što sam sam donio tu odluku, potvrdio je i Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav, a nakon toga i na plenarnoj sjednici većina zastupnika i zastupnica. O tome, o načinu u stvari na koji je pokušao djelovati
predsjednik Republike, na neizravan način su se očitovali Ustavni sud, kazavši da je zakon o sudovima u skladu sa Ustavom. Isto tako oglasila se i opća sjednica Vrhovnog suda, koja je kazala da kandidatkinja koju je predložio predsjednik Republike, koja nije prošla potrebnu proceduru, ne može biti kandidatkinja i da se opća sjednica Vrhovnog suda o tome ne može izjašnjavati. Dakle, pokazalo se je da, još jednom ponavljam, iz meni nepoznatih razloga, predsjednik Republike nije se držao Ustava zakona, da je kršio svjesno zakone Republike Hrvatske, da je bio i agresivan u tome, nažalost i nepristojan prema brojnim sudionicima tog procesa i prema sucima Ustavnog suda, prema dijelu sudaca Vrhovnog suda, prema Hrvatskom saboru i zastupnicima u Hrvatskom saboru, dotaknuo se i nekih ministara, isto tako govorivši o njima na neprimjeren način, uvrijedio studente stručnih studija, sve to nije bilo potrebno, narušio je još jedno povjerenje u institucije, tako da mi je na neki način drago da završavamo tu epizodu i da se vraćamo sada u onu proceduru koja je definirana Ustavnom zakonom, a što se Hrvatskog sabora tiče i poslovnikom Hrvatskog sabora. Što se tiče same kandidatkinje koju predsjednik Republike navodi da je njegov, odnosno da je taj gospođa Đurđević kandidat predsjednika Republike, ponovit ću ono što ste već čuli, Hrvatska demokratska zajednica i Klub zastupnika Hrvatske demokratske zajednice neće podržati gospođu Đurđević ako njena kandidatura dođe u Hrvatski sabor, iz razloga što je bila dio te nezakonite i nasilne u pravnom smislu igre predsjednika Republike, tako da njeno je pravo naravno javiti se na javni poziv, pravo je predsjednika da ju pošalje u Hrvatski sabor kao kandidatkinju, ali isto tako pravo je zastupnika i zastupnica da o tome zauzmu svoj stav i stav HDZ-a je taj da gospođa Đurđević od nas neće dobiti potporu za poziciju predsjednice Vrhovnog suda.